Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Ovo je Pressing. Čelnici HSLS-a i SDSS-a proteklih dana u medijima su poručivali da direktor HEP-a Frane Barbarić mora otići, da je postao teret vladi, te da se nadaju da na koalicijskim sastancima on više neće biti tema. Danas je održan novi sastanak vladajuće koalicije na kojem Barbarić uistinu i nije bio tema, a i dalje je na čelu HEP-a. Moj večerašnji gost je predsjednik SDSS-a i Srpskog narodnog vijeća Milorad Pupovac. Dobar večer. Dobar večer. Kako to da danas Barbarić nije bio tema na koalicijskom sastanku nakon poruka koje ste i vi, ali i Dario Hrebak uputili proteklih dana da je on teret, da očekujete da vlada i Plenković to riješe, no čini se ništa. Jesu li vas čuli? Čuje li vas premijer? Pa poruka je bila prilično glasna i prilično jasna. I ne prvi put. Prema tome, dobro je da nismo o tome ponovo razgovarali, ali jasno je koji su stavovi oko toga kad su posredi klub zastupnika SDSS-a i mi kao koalicijski partneri. Tako da premijer i vlada tehnički gledano imaju ovlasti da to rade. Kad kažete dobro je da danas niste o tome ponovno razgovarali, a on je i dalje na čelu HEP-a, znači li to da očekujete da će vlada riješiti to pitanje u nekom razdoblju, da ste im dali neki period? Danas smo razgovarali o drugim temama, dakle, koje su na dnevnom redu ili će biti na dnevnom redu Sabora ili su na dnevnom redu svakodnevnih aktivnosti vlade, kao što je pitanje migranata i pitanja načina. Jasno, ali što ovo znači? Dakle, hoće li Frane Barbarić biti na čelu HEP-a dok god to Plenković želi ili ćete vi ponovo otvoriti to pitanje ako do te promjene ne dođe? Pa predsjednik vlade je poslao jučer poruku da je to nešto o čemu on želi odlučiti i odlučivati. I budući da to jeste u njegovim ovlastima, budući da to nije stvar koalicijskog paketa, ali jeste jedna vrsta tereta za koaliciju i za vladu, onda smo i kolega Hrebak i ja u razgovorima koje smo imali međusobno i drugačije kazali u redu, ako premijer još jednom želi to pitanje riješiti na način na koji on smatra bez kondicioniranja izvana od javnosti ili od koalicijskih partnera, u ovom trenutku je to možda najbolji način da to riješi. A da ne ispadne da je pod pritiskom? Pa nisam to rekao. U svakom slučaju, on naravno najviše zna o svemu tome. Mnogo više nego što znamo i ja i što znate i vi, ali istovremeno svi znamo da postoje opterećujuće činjenice koje se vezuju uz predsjednika uprave HEP-a, koje se ne bi smjele vezivati uz nosioca te vrste ovlasti i te vrste pozicije. Znači li to da prepuštate premijeru odluku, ali da koalicija nije upitna bez obzira kakva će ta odluka biti? Pa neovisno o tome, mislim, premijerova je zadnja, on odlučuje o tome. Mi možemo izraziti svoje stavove, ali to sasvim sigurno nije nešto zbog čega bi koalicija trebala biti uzdrmana, pogotovo ne u završnom dijelu mandata vlade. Znači, koalicija neće puknuti zbog Frane Barbarića? Ne znamo što će se dogoditi sa Franjom Barbarićem, ali što se nas tiče, mi ne kanimo pod kraj mandata politički destabilizirati ni vladu, niti političke okolnosti u zemlji. Ali očekujemo da se takve stvari kao što je ova rješavaju na način na koji vlada smatra da je najbolji. Štete li korupcijske afere dužnosnika HDZ-a cijeloj koaliciji? Evo, koje je vaše mišljenje? Mnogi iz oporbe govore da, iako nema nikakvih konkretnih dokaza protiv samog premijera, da on štiti tu korupcijsku hobotnicu, pa evo i ovakvim inzistiranjem, kao što je u slučaju Frane Barbarića, da će on donijeti tu odluku, kao što je štitio i neke druge koji su sad pod optužnicama ili pod istragama. Pa prije svega nisam našao nikoga, niti sam čuo ikoga ko upire prstom u predsjednika vlade gospodina Plenkovića, u njegovu odgovornost za
korupciju ili neku direktnu povezanost sa bilo čim što bi imalo karakter takvoga djelovanja ili takvoga postupanja. Postoje iskazi u smislu zaštite, kao što vi to kažete, ali ako pogledate malo više unatrag, onda možete vidjeti da zapravo premijer nije štitio čitav niz ljudi koji su se doveli u okolnosti da ih propituju institucije za nadzor zakonitosti rada državnih tijela i državnih predstavnika. Ali je otvoreno napadao državno odvjetništvo, primjerice kad su uhitili ministra Horvata, zašto ono o tome nije znao i slično? To sad ne bih o tome govorio, budući da je i jedan član našeg... Da, je vaš potpredsjednik vlade Boris Milošević također morao otići. To, o tome sam mnogo govorio i ne bih se sada vraćao na to, ali sasvim sigurno se pokazuje da premijer nije bio čovjek koji je pošto potok htio se suprotstaviti djelovanju institucija. Ono što primjećujemo jeste da premijer zapravo nastoji i kao predsjednik HDZ-a i kao predsjednik vlade u ovoj završnici svoga mandata na neki način staviti branu na sve ono što prepoznaje kao neku vrstu kampanje koja može dolaziti iz sfere javnosti ili pojedinih krugova zainteresiranih za bilo političke ili ekonomske interese. To je ono što se primjećuje. I to je neka vrsta političke borbe. Stavljali branu i ovim takozvanim lex AP-om, odnosno izmjenama ZKP-a, prema kojima bi se kažnjavalo curenje informacije iz istrage, mnogi govore da se mnoge afere ne bi otkrile, da je to pritisak na medije. Pa, tu ima svega, iskreno govoreći. Dakle, to je bila danas tema i otvoreno smo razgovarali na koaliciji i sasvim je jasno da najveći dio ljudi koji su danas diskutirali, ili gotovo svi koji su diskutirali, imaju potpunu osjetljivost na to da se ne smije ugroziti medijske slobode. Da se ne smije ograničavati mogućnost dolaska do informacija i zaštititi izvore. S druge strane, sasvim je jasno da drugi akteri u postupku, kao što su optuženi, osumnjičeni, njihovi branitelji, ukoliko smatraju da je njihovom interesu, mogu učiniti stvari dostupnim. Međutim, ono što je u najranijoj fazi, ono što je do policijskih službenika, ono što je do pravosudnih dužnosnika, onih koji su dobili tu vrstu ovlasti da procjenjuju što je relevantno, što nije relevantno, što je mogući dokaz, što nije mogući dokaz, ti ljudi imaju posebnu odgovornost. Da, bit će pitanje kako utvrditi tko je pustio informaciju, hoće li se tu ispitivati novinari, tko im je izvor i slično. Pa, ne očekujem da će to obuhvaćati novinare i mislim da ne bi bilo dobro da se to radi. Bez obzira na to što mi nismo uvijek zadovoljni, kao što novinari nisu zadovoljni svime što rade ljudi u politici, tako ni ljudi u politici nisu uvijek zadovoljni s time što rade medijske kuće, ali to je naprosto stvar demokracije. U njoj ima i stvari koje su dobre i stvari koje su loše. I ne smije se ići prema čistunstvu, jer to onda dovodi do sakačenja demokracije. Tako da ovdje mi ne mislimo da treba na bilo koji način novinare uzimati na nišan, ali treba osim jasnih zakonskih odredbi, mislimo da je neophodno da samo upravljanje i dijelom policijske službe koje to rade i dijelom pravosuđa mora biti mnogo bolje nego što je do sada. Dakle, zakon možda može biti stroži po njih, ali ukoliko ne bude boljega menadžmenta u tom sferu, profesionalnijega, odgovornijega, jer to nije velik broj ljudi, to je mali broj ljudi koji to rade. I unutar tih kuća se i u policiji i u pravosuđu zna ko ima na raspolaganju te spise. Prema tome, lako se utvrdi ko bi mogao biti izvor. Prema tome... Ne mislite da je motiv to što
su izašle poruke Josipe Rimac, Gabriele Žalac, gdje se spominje AP? Ne vjerujem da bi to bilo na bilo koje... Svakako nije dobro da se ljudi koji obnašaju javnu dužnost brane od nečega od čega se ne bi trebali braniti. Svakako nije dobro da kad imate nekoga ko se sumnjiči za nešto, pa onda se to od toga pretvara da to onda zapravo se prebacuje na nekoga drugoga ko se pojavljaju inicijalima u ovakvim ili onakvim okolnostima. Dakle, to je nešto što mediji mogu dopuštati, ali pravosudne i policijske institucije ne bi smjeli. Pa pravosuđe će na kraju utvrditi, ali medijima je zanimljivo. A, to... I javnosti, mislim. Pa dobro. Zašto javnost ne bi znala na kraju krajeva? No dobro, vidjet ćemo. Kruha i igara nikad dovoljno. Izbori su, dakle, iduće godine. HDZ u rejting, vidimo, raste. Ali svim koalicijskim partnerima pada ispod 1%. Ste svi redom. Vi ste pritom, evo, po zadnjem Crop barometru najnegativniji političar u Hrvatskoj. Kako to komentirate? Pa ne znam kako bi to komentirao. Je li to zato što ste Srbin? Ili dežurni Srbin, ajmo to tako reći. Pa dobro, u mojoj političkoj karijeri bilo visoke politike ili manje visoke politike ili istaknutije politike, bilo je malo perioda u kojima sam ja bio pozitivac. Ali ovo prvi put da ste prvi, obično je premijer najnegativniji ili predsjednik Republike ili vođa oporbe, ali sad ste baš vi na prvom mjestu. Da. Ja se nisam previše pitao oko toga jer sam navikao na negativan odnos. S obzirom na rijetka istupanja, s obzirom da rijetko javno djelovanje, ne znam, nakon dugo vremena sam sad na nekoj televiziji kod vas. To je nešto što bi morao netko drugi ozbiljnije analizirati zašto je to tako. Da li je to zato što pripadam srpskoj zajednici, da li je to zato što vodim SDSS, da li je to zato što sam koalicijski partner. Evo, jedan komentar sa Twittera ili sad X-a, kad sam najavio emisiju, jedan onako ironično čestita na hrabrosti što dovodim premijera u sjeni. Pa mislite li da je i to razlog da je uspjela ta, recimo, desna oporba stvoriti percepciju da Plenkovićeva vlada ovisi o vama i ta tri srpska zastupnika i da puno utječete na vladu? To je jedna vrsta antisrpskoga duha koja, nažalost, u našem društvu traje jako dugo. I trajaće i kad mene ne bude, i trajaće kad dođe neko novi, i trajaće i kad nikoga ne bude. Znate, to je jedna vrsta prokletstva u dijelu srednjoevropskih, južnoevropskih društava koja opterećuju nacije kao što je Hrvatska i druge nacije. I ja nemam pravoga lijeka za to, ali imam naravno dužnosti koje obnašam. Jedino što se mogu tješiti time da mogu reći, eto, barem u nečem sam prvi. Ali što to znači za... U stvari, imam ovako postaviti pitanje. Jeste li zadovoljni onime što ova vlada u protekla dva mandata, u proteklih 7 godina, učinila na poboljšanju, evo, odnosa Hrvata i Srba u Hrvatskoj i na poboljšanju života Srba u Hrvatskoj? Jeste li tu kao manjinski partner uspjeli ostvariti neke svoje ciljeve? Ljudi, najčešće ni sam ne pamtim sve. Pa onda ne mogu očekivati da to pamte i drugi. Nose nas životne obaveze, dnevne i slično. Tako da ne pamtimo sve. I živimo praktički informacijskim balonima od danas do sutra. Ali kad pogledate malo bolje kako je bilo od 2013. pa do 2019. bilo je žestoko. U Hrvatsku se vratila žestoka, radikalna, neokonzervativna, nacionalistička retorika. U Srbiji se vratila također retorika konflikta, sukobljavanja i sl. O tome nešto sada pripremam izlaganje, pa sam se prisjetio svega. Znate, nemate više niti napada na vaterpoliste, nemate niti napada na ljude koji gledaju utakmice, kao što je to bio slučaj u Uzdolju, u jednom selu pored Knina. Nemate
tu vrstu grafita kakve su bili godinama. Dakle, od 2013. pa do, kažem, 2019. i 2020. U tom smislu se situacija smirila. Odnosi između Hrvatske i Srbije nisu onakvi kakvi bi mogli biti. Dakle, odnosi suradnje u dobrom smislu te riječi. Mislim da su daleko od onih kakvi bi mogli biti. Tako je, tako je, tu ste upravo. Ali je prestalo to da sada tabloidi u Srbiji govore ustaše. Pa nije prestalo, možda je prestalo u zadnjih nekoliko mjeseci. Prije godinu dana su brujali da je hrvatska vlada ustaška, ne znam, zbog blokade ruske nafte preko JANAF-a. To je bilo samo prije godinu dana. Slažem se s vama, ali kažem vam, ono što smo radili u tom smislu, dakle, od našeg božićnog badnjačkog prijema i dolaska gospodina Dačića i znači, susreta. U ovoj godini vidite taj napredak? Pa, i u ovoj godini i narednih godina, naravno, i proteklih godina, od 2000. godine na ovamo su se stvari u tom pogledu stabilizirale. Što se toga tiče? Odmaže li vama, ali kad kažem vama, ne mislim samo na vas kao čelnika Srpskog narodnog vijeća, nego i običnim Srbima u Hrvatskoj, ta često huškačka politika i retorika koja stiže iz Beograda na račun Hrvata, Hrvatske, hrvatske vlade, evo sami ste spomenuli tabloide, ne, ustaše. Sasvim sigurno da nam ne pomaže, sasvim sigurno da nam odmaže. Često sam razmišljao o tome kako na najbolji mogući način utjecati na to da se to kaže. I mislim da doista nazivati zemlju u kojoj živi još uvijek značajan broj Srba i nazivati zemlju u kojoj ti isti Srbi znaju ko je ko, znaju koje su grupacije desne, ekstremno desne, proustaške. Koje politike su antisrpske, koje politike su ekstremno antisrpske. A koje politike su demokratske, liberalne i koje se muče sa tom vrstom politika desnih u Hrvatskoj. Generalno, stvarati atmosferu u Srbiji da je Hrvatska ustaška zemlja ili da u Hrvatskoj imamo predsjednika ustašu ili premijera ustašu, je apsolutno štetno, ne samo za Srbe, nego štetno. Mislim, ispada na kraju da ste i vi, vaša stranka u ustaškoj vladi. I nekorektno. Dakle, nekorektno prema građanima Srbije. Nekorektno prema tome što je ljudi u Srbiji trebaju raditi za sebe i svoje društvo da bude bolje. Dakle, slikanjem nekoga drugoga kao lošega i u najlošijoj slici je zapravo način kako sprečavaš da u vlastitoj zemlji napraviš ono što je potrebno napraviti. Vidimo, evo, ja ne znam kako je vama, jeste li vi doživjeli pritiske iz Beograda ili nekoga, znamo da vas je znao Vučić prozvati što ste podržali zakon o braniteljima i to u Lisinskom. Kako gledate evo sad na napade na slavonskog episkopa Jovana od srpskih medija, srpske politike i čak Srpske pravoslavne crkve, samo zato što je kao povjesničar rekao da je onaj mit o 500 ili 700 tisuća žrtava u Jasenovcu povijesni revizionizam i da nije točan? Prvo, cijela generacija novih vladika koja je došla u Hrvatsku na čelu sa nekadašnjim mitropolitom Porfirijem, a sada patrijarhom, potom episkopom Jovanom Slavonskim, potom episkopom Heruvimom Osječko-Poljskim sa sjedištem u Dalju i vladikom episkopom Nikodimom Dalmatinskim u Šibeniku, kao i Gerasimom. Sve su to mlada generacija, sve su tu ljudi otvorenih pogleda i ljudi naprednih razmišljanja. Episkop Jovan se pri tome ističe činjenicom potpune posvećenosti holokaustu, potpuno posvećeno su istraživanju zločina ustaša, potpuno posvećeno istraživanju zločina koje su ekstremne politike i pokreti počinili na prostoru bivše Jugoslavije. I veliki je i predani istraživač i predani radnik, osim što je vodeće lice crkve
na području Zapadne Slavonije. Tako da me čude ti napadi, jer on, i čude me općenito kako ljudi ne razumiju da pitanje broja je manje važno od pitanja zločina kao takvoga, od nauma kao takvoga, od načina na koji se zločin vršio. Ali zašto onda Vučić i Dodik stalno ističu tih pola milijuna, ako evo i episkop Jovan i Muzej genocida u Beogradu navode broj od 80 do 90 tisuća, kao i svi relevantni znanstvenici, sami kažete nije broj važan toliko koliko naum, ali nije ni 80 tisuća nešto manje grozno od pola milijuna. Onda čemu ustrajati na toj mitomaniji? Mi ne znamo koliki je broj i nikad nećemo znati. Nikad nećemo po imence moći popisati sve žrtve, niti Jasenovca. Jasno, ali znanstvenici niti Jasenovci, govori tu oko 100 tisuća. Niti Jasenovca, niti Jadovna. Da. Dakle, to što su neki izvori njemački tokom rata govorili o oko 700 ili 800 hiljada, to što su neki drugi izvori govorili, pa se to onda iskoristilo u danim okolnostima nakon završetku Drugog svjetskog rata iz različitih motiva. To u današnjim okolnostima ne bi smio biti povod za, ne samo za obračun sa jednim episkopom koji je posvećen svom poslu obilježavanja i sjećanja na dostojanstven način žrtava Jasenovca i drugih mjesta. Mnogo dostojanstveniji nego što to čine neki drugi. Ali to je neka vrsta unutrašnjeg obračuna između ljudi konzervativnih pogleda, ljudi koji, nažalost, kojima nije dovoljno stalo da ratna strahote koje su se dogodile u 20. stoljeću između Hrvata i Srba, najprije sa okupacijom i kvislinškim režimima u Drugom svjetskom ratu, pa onda sa ratnim raspadom zajedničke zemlje i strahotama koje smo međusobno učinili jedni drugima, nego bih to htjeli nastaviti na starim osnovama, starim matricama, umjesto da shvate da pomirenje donosi sa sobom i drugačiji pogled na ne samo retoriku, ne samo na utvrđene istine, kako se to kaže, nego i na to da gledamo realnije na sve što se dogodilo u ratu. Ali slažete li se da kad srpska politika ističe, preuveličava broj žrtava, zapravo ide na ruku onima u Hrvatskoj koji umanjuju broj žrtava u Jasenovcu i čak negiraju da je uopće bilo žrtava? Oni koji preuveličavaju, kao i oni koji umanjuju, jednako vrijeđaju te žrtve, što se mene tiče. Oni koji manipuliraju brojkama i svode cijelu priču na borbu za brojke, oni vrijeđaju osjećaje nas koji istinski se sjećamo stradanja ljudi. Oni koji manipuliraju tim žrtvama da bi nastavili obračune sa Hrvatima, također vrijeđaju naše osjećaje i na ozbiljan način remete normalan život ljudi u Hrvatskoj. Rekli ste da vi dobro znate koji su to proustaški elementi u Hrvatskoj, kad srpski mediji tako nazivaju cijelu hrvatsku vladu, da ima manje grafita, manje napada. Ali evo, jedan zahtjev židovske općine vezan za zabranu ustaškog pozdrava, koji ste i podržali kao manjinski zastupnici, ipak nije došao na dnevni red vlade i čini se da ni neće. Doživljavate li to kao neuspjeh? Pa da nismo donijeli izmjene prekršajnog zakona, značajno povećali financijske kazne, otvorili prostor za zadržavanje, za određivanje pritvora, odnosno zatvora, i da nismo postigli dogovor da će se ići u potpunu izmjenu prekršajnog zakona u kojima će se te stvari još bolje definirati, onda bih vam mogao reći da sam nezadovoljan. Ali kao što vidite, ipak se nešto događa. Znači, zadovoljni ste barem ovim ostvarenim prekršajnim izmjenama? Pa, zadovoljan sam utoliko što... To je kao kompromisno neko rješenje? To jeste neko rješenje koje može biti efikasnije od promjene samoga kaznenoga zakona, ukoliko ćemo se... Jer
kazneni zakon, pa to može trajati, a ovo može biti veoma ekspeditivno. Dobro, zavisi o provedbi kao i kad su svi zakoni u pitanju. Vratimo se još malo na rad vlade. Jeste li zadovoljni obnovom nakon potresa? Pa, da nije došao gospodin Branko Bačić i da konačno nije prelomio u sebi da prihvati tu poziciju, a što smo očekivali da će prihvatiti nakon odlaska ministra Horvata, vjerojatno bismo se i dalje mučili i to bi vjerojatno bila i dalje, nažalost, tema. Ovako s njegovim dolaskom, to se, kao što smo i očekivali, promijenilo u značajnoj mjeri. I vjerujem da do kraja mandata ove vlade će mnoge stvari biti riješene, osim onoga što mislim da je važno da se riješi, a što upravo smo i danas diskutirali, a to je da ti krajevi od granice sa Bosnom prema granici sa Slovenijom, od Une do Kupe, da ti krajevi zapravo budu predmet posebnog interesa zemlje ovaj puta kako valja. Pa vi ste predlagali projekt Banija po uzoru na projekt Slavonija, Baranja, Srijem. Jeste. Dakle, hoće li biti tog projekta? Pa što vam kažu u vladi? Biće. Naravno, izgradnja brze ceste prema Sisku i izgradnja autoceste i drugih povezujućih cesta će sigurno značajno promijeniti sve. Ono što mi očekujemo jeste da će se iz paketa sredstava s kojima raspolažemo ljudi koji žive od poljoprivrede, ljudi koji žive od obrta, ljudi koji žive od poduzetništva, kakvog takvog poduzetništva na Baniji, na Kordunu, na Lici, da će biti predmet mnogo agilnijega usmjeravanja tih sredstava nego što je to bio slučaj do sada. I o tome razgovaramo i danas smo u kontekstu migracijski proces, a o tome također... Možemo li očekivati onda do kraja mandata konkretne neke zakonske pakete? Pa nije nužno... Išli u smjer ovog što govorite o razvoju kraja od Une do Kupe? Nije nužno da imamo nove zakonske pakete. Dovoljno je ovo što recimo imamo za Liku sada i što imamo za Sjevernu Dalmaciju. Dakle, da imamo isto tako nešto što je, a stalo je. Trebalo je biti za Kordun i trebalo je biti za Baniju. Dakle, to bismo htjeli. I to... Dakle, infrastruktura, ali ne samo ceste, pa i ne vode, struje, ne samo, nego internet, jel? Ne samo to, i internet, naravno, i pomoć ljudima da mogu, naročito mladim ljudima, da mogu bolje i sigurnije započinjati bilo poljoprivredne, bilo obrtničke, bilo neke druge aktivnosti koje smatraju da im mogu biti osnova za dobar život na tim prostorima. Jeste li dalje u hladnim odnosima s predsjednikom Milanovićem, odnosno da tu nema nikakve komunikacije? Pa mislim da je dobro kad su hladni, ne valja kad su vrući. A jesu li bez komunikacije? Pa, s obzirom na to kakva je komunikacija bila do sad, bolje je tako da nema komunikacije, ali nadam se da će se i to promijeniti jer ništa ne bi trebalo biti do vijeka, pa ni to. On vam, koliko sam ja shvatio iz njegovih istupa, najviše zamjera koaliciju s HDZ-om. I ističe kako on dobio više srpskih glasova nego vi. Da on veći predstavnik Srba u Hrvatskoj nego vi. Što pa, ako pogledamo brojeve, možemo reći da donekle ima i pravo. Jel? Koliko ste dobili? Oko 10.000 glasova u Saboru. Ne znamo koliko je Srba glasalo za Milanovića, ali pretpostavljamo da je više od 10.000. Da, mislim, ja znam koliko smo mi potekli da glasaju. Aha, je li vam žao sad zbog toga? Pa, mislim, žao mi je što se događaju takve stvari, ali kad nešto jedan put to učinite, onda nema žaljenja. Imali smo očekivanja, imali smo njegov program, njegove izjave koje su se duboko promijenile. Prema tome, žao mi je što se to dogodilo. Žao mi je općenito što se iscrpljuje energija ljudi na vrhu države u toj vrsti sukobljavanja, jer od toga koristi niko nije imao. Možda predsjednik ima neki korist zbog rejtinga, zbog retorike koja se jednom dijelu ljudi sviđa,
ali država, općenito gledano društva, nacija, ljudi oko nas i u regiji nemaju osobitu korist. A moglo bi se malom promjenom postići da ta korist bude velika. Hipotetsko je pitanje, jer naravno ne možemo znati rezultate izbora, ali ako HDZ, kao što ankete ukazuju, bude imao većinu, jeste spremni na treću koaliciju sa Plenkovićevim HDZ-om? Pa, prije svega svako treba postići svoj rezultat. Tako i mi trebamo postići naš rezultat. Trebamo vidjeti... Ali ako se stvari poklope tako, da vam Plenković da ima relativnu većinu i opet nudi koaliciju, biste li nastavili ovu suradnju? Ni protekla... Hrvatskoj treba neka vrsta kontinuiteta. Ne mislim kontinuiteta u programima, nego kontinuiteta u ostvarivanju u politikama. Dakle, Hrvatskoj sasvim sigurno treba usklađenija, stabilnija vlada nego što je možda neke druge grupacije mogu ponuditi. Ali usmjerena, po mojem mišljenju, na primarno različite aspekte ekonomije, različite aspekte obrazovanja, različite aspekte reformi unutar društva, pravosuđu koje nismo, nažalost, dotakli kako valja, uprave koje, nažalost, nismo dotakli kako valja, zdravstva koje puštamo da ide nekim svojim tokom nekog nezdravoga suživota, kohabitacije između javnoga i privatnoga u kojima ne znamo. Čujem sad, evo, otvorene kritike prema vladi. U kojima ne znamo gdje će nam i kako završiti javno zdravstvo. I naravno, iznimno je važno da vidimo što mi kao članica Europske unije, jedna od važnijih, ako ne i najvažnija članica Europske unije u ovom dijelu Europe, možemo učiniti za stabilnost prostora koji nije u Europskoj uniji. Ali evo, ako bude ta opcija da nastavi HDZ suradnju s manjinama pa i sa SDSS-om, jeste li spremni da u toj koaliciji bude i Domovinski pokret, kako neki prognoziraju? To je daleko pitanje. S obzirom na njihove stavove prema vama i vašoj stranci, možete li uopće zamisliti takvu koaliciju da uz HDZ ste i vi i Penava? Što ja nisam mogao zamisliti, pa se onda dogodilo zato što se ljudi mijenjaju, jer želja da se bude u vlasti je veliko čudo. Diplomatski odgovor, znači nije isključeno. Moram vas pitati kako komentirate ove zadnje događaje na sjeveru Kosova, ovo što se dogodilo, kažu kosovske vlasti, teroristički napad organiziran iz Beograda. Vučić kaže Srbi su se pobunili zbog Kurtijevog terora, no činjenica, dakle, da je došlo do 30 ljudi i sukobilo se s kosovskom policijom, četvorica su poginula, ubijen jedan kosovski policajac. Strahujete li od eskalacije? Strahujem. Strahujem, to se nije smjelo dogoditi. I bojim se da je to rezultat mnogo babica, a kilavo dijete. A loš porod. A ko su babice? Babica ima više, neke ste spomenuli, a nažalost ni oni koji bi trebali odlučnije reći što treba uraditi da se takva vrsta sukoba sa smrtnim ishodima za jednog policajca i za trojicu ljudi sa sjevera Kosova, da se to ne događa. Dakle, previše se razvlači, previše se oklijeva, previše se pregovara, usuglašava, donosi dokumenata čija snaga
zapravo ostane mrtvo slovo na papiru. Kosovska vlada predlaže dogovor kao predstaviti. Što Srbi u Hrvatskoj imaju prava, dok Beograd bi više da taj sjever Kosova bude svojevrsna Republika Srpska unutar Republike Kosovo. Što vi, evo, kao predstavnik Srba iz Hrvatskoj biste poručili Srbima na Kosovu? Ja sam relativno često sa Srbima na Kosovu. Vi ste i posjetili, da početkom godine? Početkom godine sam bio u južno od Mitrovice i oni dolaze k nama, djeca srednje škole su dolazili na ljetovanje ovdje u organizaciji Srpskog narodnog vijeća i SKD prosvjeta. I ponovo će naši mladi odlaziti na susret k njima u skoro vrijeme. Međutim, ono što se meni čini da zbog razlika unutar međunarodne zajednice i zbog razlika i zbog neke vrste oklijevanja oko toga što učiniti, dopušta se da se postavljaju dileme je li to Republika Srpska ili je to zajedničko vijeće općina u Istočna Slavonija, Baranja i Zapadnog Srema. Nije to ni jedno ni drugo. To treba biti specifično rješenje. Zato je Briselski sporazum i ono što je tamo dogovoreno, zato je Ohridski sporazum i ono što je tamo dogovoreno. Ako to nije tako, onda trebaju reći to više ne važi, idemo na novi sporazum. Ali to je riskantno. Kako spriječiti daljnu eskalaciju sad? Kratko, imate li neki prijedlog? Ja mislim da je neophodno da međunarodni posrednici i međunarodna zajednica zauzmu veoma čvrst stav da nikakvih jednostranih akcija, nikakvih nasilnih akcija ne smije biti i da se one moraju, i nikakve manifestacije i nikakvog političkog poticanja na takve stvari da ne smije biti, nego da se mora razgovarati dok se ne dođe do rješenja. To da se postigne dogovor, pa se ode kući, pa se onda nešto provede, pa onda nakon toga se stane, pa se onda čeka prilika da će biti neko drugo rješenje, to je opasno za Kosovo, opasno za regiju. I tu, osim domaćih aktera koje također imaju svoj dio odgovornosti, međunarodna zajednica ima ozbiljan dio odgovornosti. Oni koji su neposredno uključeni u taj proces. A Europskoj uniji apsolutno ne bi smjelo ni na koji način odgovarati da se taj sukob rasplamsa, a ima potencijale da se rasplamsa. Bojite li se od rasplamsavanja sukoba Bosni i Hercegovine? Kako gledate na najave Dodika da će proglasiti nezavisnost Republike Srpske i općenito na njegovo djelovanje? Na sreću, te vatrene retorike u Bosni i Hercegovini su dio političkog folklora. Ponekad neugodne, ponekad neukusne, ponekad zabrinjavajuće, ali ne ostavljaju dublje tragove na odnose i unutar ljudi i na postupke koji bi mogli izazvati nasilje. Ono što je sasvim sigurno da ta vrsta retorika rasplamsavajućih zapravo ne donosi nikakvu korist. Samo privlači pažnju i to pažnju koja opet sama po sebi ne donosi nikakvu korist niti jednom od tri naroda u Bosni i Hercegovini, niti jednom od dva entiteta, niti Bosni i Hercegovini u cijelosti. S obzirom na loš odnos koji imate s predsjednikom Milanovićem, kako gledate, doživljavate, objašnjavate sebi takvu bliskost koju on ima s Miloradom Dodikom? Ne znam kako bi je mogao objasniti. Jeste pitali Dodika za taj odnos? Pa mislim, nisam pitao Dodika za tu bliskost. Jednom je sam predsjednik Milanović rekao otkud to, ali... Što je rekao? Pa ne bih to prepričavao, tako da... Ja nemam ništa protiv toga da ljudi budu međusobno dobri, čak i onda kad ne razumijem sasvim zašto je to tako. Ali ono što bi trebalo biti jeste da to nije na štetu trećega. Da ono što bi trebalo biti da to nije na način koji može političku kulturu
učiniti manje pozitivnom ili manje razvijenom. Tako da to je ono što mi u toj cijeloj priči smeta. Stiglo je još jedno pitanje gledatelja. Ivan Zidarević, aktivist, vjerujem da ga i znate, i pripadnik Srpske nacionalne zajednice, useljenik iz Srbije, vas pita hoćete li u narednom mandatu, pod pretpostavkom da ostanete dio koalicije, unaprijediti prava gej osoba. Iduće godine je 10 godina od prvog životnog partnerstva. Profesor Pupovac je tada u Saboru jasno i glasno bio za zakon o životnom partnerstvu i do danas nemamo unapređenje zakonodavnog okvira usvajanja djece. Tu je i diskriminatorna odredba koja autanim gej muškarcima zabranjuje trajno darivanje krvi. Da, bojim se da sve je to meni poznato što kaže Ivan i ljudi s kojima sam razgovarao na tu temu i pitanju usvajanja i pitanje davaoca krvi. Sve su to teme o kojima bismo morali razgovarati u veoma razložnoj atmosferi. A bojim se da naše društvo tu razložnost nema ovoga trenutka. Da li ćemo je imati za godinu dana? Volio bih da je imamo. Ali kao što možete vidjeti, po našim ulicama i trgovima se manifestiraju poruke ljudi koje poruke nisu razložne. Koje ne samo da ne bi proširile prava ljudska na gej osobe, nego bi suzili i prava odnosa između muškarca i žena. Naročito prava žena. Mislite na ove molitelje na trgovima? Naročito prava žena. Da. To je nešto što... Dobro, ovo su prava za koja se, recimo, Možemo i SDP zalažemo. Možda u takvoj koaliciji biste mogli djelovati. Kad bi oni imali većinu? Nisam siguran da je to više tako jednostavno kao što je bilo... Mislite da je društvena klima problem? Pa ne samo kod nas, nego i na mjestima na kojima je to bilo čvrsto u Evropi danas, dolazimo do toga da se jako i zabrinjavajuće mijenja sistem političkih vrijednosti. Što znači da će se voditi bitka da se očuvaju postojeća prava? Jel? Apsolutno je važno da se očuvaju postojeća prava svih manjina, uključujući i LGBT pripadnike tih zajednica. Prava žena, da se očuvaju prava različite vrste manjina, starih manjina i novih manjina. Nemojmo zaboraviti ni one koji su sada stranci, a već sutra mogu postati manjina, jer mi bez tih ljudi, bez onih koji će doći k nama kao radna snaga, zapravo ne možemo napredovati kao društvo. Naša ekonomija sa ovim što mi demografski imamo, to se ne da nadoknaditi čak i da postanemo društvo sa znatno većim stupnjem prirodnog prirasta. To se ne da nadoknaditi ukoliko nećemo dozvoliti, kao što smo na sreću dozvolili, da dođe značajan broj stranih radnika, da ti radnici nešto zarade za sebe, ali da zarađuju pod puno boljim uvjetima nego što se čujemo da pojedini zarađuju, i istovremeno da privređuju tako da od toga i naši penzioneri i naš budžet ima neku korist. Zanimljiv događaj organizirate ove subote u Kamenskoj kod Požege. Pogledajmo prilog Vida televizije, najprije uvodno, pa ćemo malo detaljnije o tome. Spomenik Vojna Bakića u Kamenskoj miniran je u ratu. U subotu 30. rujna bit će virtualno obnovljen na istoj lokaciji u SNV-ovom projektu Tišina koja je srušila spomenik. Jedno je sam događaj na lokaciji gdje ćemo na jednom velikom ekranu, 20-metarskom ekranu, napraviti njegovu rekreaciju. Dakle, imamo objekt koji je u stvari u nekom videoprikazu. Djelomično imamo i kamere, tako da imamo djelomično živu sliku
i djelomičan spomenik koji je tridimenzionalni konstrukt. 30-metarski spomenik pobjedi naroda Slavonije bio je najveća apstraktna skulptura u Europi. Pripadnici Hrvatske vojske srušili su ga u petodnevnom miniranju. 21. veljače 1992. godine u jeku rata srušena je skulptura Vojna Bakića. Na vijestima smo čuli vijest da ju je srušio jak vjetar, što je demantirao Hrvatski hidrometeorološki zavod dokumentom u kojem se potvrđuje da je toga dana puhalo od 0 do 1 bufora, odnosno vjetar koji se zove tišina. Stoga smo ga izabrali u imenu našeg projekta. Obnova sustavno uništavanog antifašističkog nasljeđa i Bakićevih spomenika u središtu je ovog SNV-ovog projekta. Mi koji danas imamo priliku da u miru razmislimo što je to što treba oteti zaboravu, što treba obnoviti, trebamo učiniti sve da se ta djela rekreiraju, ako ne stvarno, a bilo bi dobro stvarno, realno, da se to uradi virtualno, jer i to je naša nova realnost. SNV poziva zainteresirane na događaj u Kamenskoj kod Požege, a u sklopu projekta održat će se još izložba u Zagrebu i serija predavanja. Dakle, ove subote 30. rujna, virtualna obnova nekadašnjeg najvećeg apstraktnog spomenika na svijetu, remek djelo Vojna Bakića. Zašto samo virtualna obnova? Zašto ne predložite Ministarstvu kulture da se spomenik obnovi? Taj spomenik je potpuno uništen. Njegova gradnja je trajala od 58. do 68. Dakle, 10 godina od inicijalne ideje pa do otvaranja. Volio bih kada bi se stvarno obnovio, jer je to doista remek djelo, svjetski relevantno remek djelo. Vjerojatno, kao što neki misle, a ja nisam najpozvaniji da to kažem, ali mogu citirati one koji to kažu, da je riječ o umjetničkom djelu monumentalne skulpture i arhitekture najznačajnije kao u svijetu. Ne samo po veličini, nego i po načinu na koji je ta plastika formirana. I to je mene privuklo. Dakle, ta činjenica da u to vrijeme, 58. do 68. postoji umjetnik, kao što je bio Edo Murtić u slikarstvu, na primjer, ili neki drugi, koji nadilazi ideologiju vremena u kojem živi, koji nadilazi socrealističke izraze, koji nadilazi dogme svoga vremena i stvara nešto što je svjetskoga karaktera. Ne samo svjetskoga, nego nešto što ostaje. E zašto je netko odlučio da to ne ostane? Tako veliko djelo, tako značajno djelo, koje je zapravo veće od toga zbog što slavi. A zato što još oko 2000 partizanskih i antifašističkih spomenika srušeno. Ali navodno je za ovaj spomenik 5 dana trebalo da ga sruše i miniraju. 5 dana je miniran, 9 miniranja je bilo poduzeto. Da, u svakom slučaju, mi smo ponosni na to da smo mogli virtualno obnoviti. Zahvalni smo svima koji su financijski omogućili da to bude, uključujući i ovu vladu, odnosno Ured za ljudska prava i Savjet za nacionalne manjine, i istovremeno ljudima, velikom broju ljudi koji sudjeluju u tome, jer je to jedinstven događaj da se virtualno obnavlja jedan spomenik, pogotovo tako velik i tako značajan, a naročito da se obnavlja spomenik koji je mišljeno da neće nikada biti obnovljen. Pa Marka, ali ovako. Evo, zanimljivo, dakle, ove subote, barem virtualna obnova Bakićevog spomenika pobjedi naroda Slavonije. Gospodine Pupovac, imao bih još pitanja, ali došli smo do kraja. Hvala vam što ste bili gost Presinga. Hvala i vama.
Poštovani gledatelji, toliko za večeras. Vidimo se ponovno idućega tjedna. Doviđenja.